praktično novog premijera. Dakle, naša stvar da ni gospodin Milanović ni gospodin Karamarko ne bi trebali i mogu biti kandidati za sastavljanje nove vlade. Zašto je to toliko bitno? Jer smatramo da je za novi smjer Hrvatske čitav ovaj sklop reformnih promjena važan je, za novi smjer treba novi čovjek, on ne samo da je simbol novog smjera, nego jednostavno javnost time dobiva jednu novu snažnu poruku i mislimo da bi to doprinijelo homogenizaciji hrvatskog biračkog tijela, stvaranju jedne nove atmosfere u hrvatskom društvu, ne obazivno što se znači na želeći u tome procjenjivati i otkrivati pitanje njihovog mi smo to već rekli, ukoliko se ponovi da se desi da budu jasne poruke da je tripartitna vlada nemoguća, mi ćemo se onda, znači, sistemom lijepka ići ćemo ka rješenju toga problema sa onom stranom za koju procijenimo da nam pruža najveća, najbolja jamstva kako u programskom, tako i u ljudskom smislu, znači da se iće ljudskih potencijala, da to naprosto možemo napraviti. Evo ga, ja nemam zapravo puno toga za dodati. Ovo je bila razmjena mišljenja i pojašnjavanje određenih stavova koji su se čuli već u ponedjeljak na ovom trojnom zajedničkom sastanku. Mislim da smo, da se iz svakog razgovora može profitirati, pa je do ovoga. Da smo razgovarali i dodatnim opcijama i upravo ovom mogućem lijeku što to znači? Što znači? Ukaženi rješenja da se vidi. Čitav niz mogućnosti smo raspravili i ja zaista sada ne mogu govoriti jer su to zaista dobro. Ono što ja mogu reći jedino jesu da su ovdje potrebni jer smo u jednom zaista konstruktivnom uvažavajući naravno i te pozicije koje Most drži, kao i određena naša stavišta gdje je taj bottom line, gdje je ta najniža crta bottom line. Toliko mogu večeras reći, pa sada evo idemo dalje u taj. Samo da mi recite, jesu li ovdje u ime cijele koalicije Hrvatske raste, s obzirom da su oni već rekli ne ovoj ili samo mi smo tu u ime cijele koalicije Hrvatska raste, pa ja bih rekao i malo šira. Hvala vam. Samo kažete, jeste li bili neki drugi član SDP-a pozvani na obavijesni razgovor vezano za ove pritiske prema zastupnicima? Ja nisam čuo da je netko iz SDP